Nakon duge stanke zbog koronavirusa nastavila su se natjecanja u europskim kvalifikacijama za nogometašice. Hrvatske su djevojke u petom kolu u Zaprešiću dočekale švicarsku reprezentaciju protiv koje su igrale prošle godine u listopadu u Tunu i izgubile s 2-0. Naše djevojke u sastavu sastavljenom većinom od igračica Splita te nekolicinom djevojaka koje igraju u inozemstvu, točnije Bačić, Balog, Horvat, Bošnjak, Rudelic, Landeka, Šundov, Dulčić, Bukač, Pezelj i Lubina, igrale su protiv 20. ekipe svijeta, koja je u istom sastavu nanijela Hrvatskoj taj poraz prije godinu dana. Za Švicarsku su danas na teren izišle Talman, Maric, Reuteler, Crnogorčević, Bachmann, Velti, Bühler, Gut, Kaligaris, Ajk Bogun i Lehmann. Bio je to najjači mogući sastav Švicarske u ovome trenutku. Nestvarno je počelo u Zaprešiću, već u trećoj minuti pogodak za Hrvatsku postigla je Ivana Rudelic, inače naša najbolja napadačica u posljednje vrijeme, koja je i na ciparskom turniru bila igračica turnira kada je Hrvatska u ožujku osvojila turnir. Nakon asistencije Petre Pezilj u trećoj minuti sjajno prolazi pored vratarke Talman i postiže pogodak za vodstvo Hrvatske od 1-0. Bio je to inače prvi pogodak koje su Švicarke primile u ovom kvalifikacijskom ciklusu. Ali da neće Švicarke to samo tako pustiti, već je bilo jasno u 6. minuti kada je Ališa Lehmann, inače sjajna u ovom utakmici, uspjela već zaprijetiti hrvatskom golu, ali tu je loptu zaustavila Doris Bačić. Geraldine Reuteler, koja nam je postigla pogodak u Tunu, okušala se u 14. minuti, međutim taj njezin udarac također nije prošao pored Bačić. U 27. minuti najbolja švicarska igračica prošle sezone, Ramona Bachmann, napucala iz slobodnog udarca, ali njeni udarac se završio na kraju pored vrata. U 35. minuti vidjeli smo pokušaj najboljeg švicarskog terceta, Crnogorčević, Bachmann, Lehmann. Zaista pritisak na hrvatski pogodak, ali i dalje na semaforu u Zaprešiću stajalo 1-0. Večeras je jedna od najboljih među Švicarkama bila definitivno Malin Gut. Jedan od njenih najboljih pokušaja vidjeli smo u 38. minuti, međutim hrvatska vratarka, inače golmanica Juventusa, zaustavlja i taj udarac. Do kraja poluvremena vidjeli smo još jedan pokušaj Gut iz slobodnog udarca koja se odvažila izvesti većinu prekida. Igrala se 40. minuta, međutim ni to nije došlo do pogotka. Na kraju prvog dijela Hrvatska je zadržala prednost od 3. minute i na odmor otišla sa 3 boda u rukama. Početak drugog poluvremena nije bio nešto pretjerano sadržan, uglavnom su Švicarke pritiskale, a prvu konkretnu priliku vidjeli smo u 63. minuti kada je pucala još jednom Ramona Bachmann. Antonija Dulčić, igračica Splita koja je dobila prostora među prvih 11 u hrvatskoj reprezentaciji, uputila je udarac prema golu švicarske reprezentacije u 67. minuti, međutim, nažalost, njen je pokušaj završio preko krede. Odličan potez povukao je švicarski izbornik Nils Nilsen u drugom dijelu, kada je u igru uveo Rahel Rinast. Bila je strahovito motivirana i prijetila cijelo vrijeme po lijevoj strani. U 73. minuti Rinast proigrava Ramonu Bachmann koja upućuje udarac. Imala je tu loptu na ruci Doris Bačić, odbila se od naše vratarke lopta u vrat, još jedan put pokušala zaustaviti do Bačić, međutim lopta ipak na kraju prošuljala se do gola i Švicarke su u 73. minuti nakon mukotrpne borbe i silnih pokušaja uspjele doći do izjednačenja. Ivana Rudelic, perjanica našeg napada, u 78. minuti uputila udarac glavom, nažalost nepretjerano uspješno. A u 83. minuti Geraldine Reuteler još jedan put testirala sigurnost Doris Bačić. Ovaj put Doris je bila puno sigurnija nego 10 minuta kasnije kada je lopta prošla u gol. Najbolju i praktički jedinu pravu priliku naše su djevojke u drugom poluvremenu imale u 83. minuti. Iva Landeka sjajno mi loptom proigrala Ivanu Rudelic, koja se našla sama pred vratarkom Talman, uputila udarac, međutim nedostalo je nešto preciznosti. Na kraju je ta lopta završila pored vrata i naše djevojke propustile su posljednju priliku da vrate pobjedu i bodove sve iz Zaprešića vrate u svoje ruke. Sutkinja Lucije Šulcova iz Češke odredila je 6 minuta sudačke nadoknade, međutim zbog silnih ozljeda i prekida tijekom te nadoknade igralo se skoro 10 minuta. Strepile su naše djevojke nad tim bodom koje su držale u rukama, međutim na kraju ipak uspjele su izdržati sve te silne švicarske pritiske. Na kraju krajeva Švicarska je ostavila bolji dojam na terenu, ali kao što to često u nogometu biva, situacija s bodovima nije takva. Naše su djevojke izdržale do samog kraja, uzele bod i na kraju
pogotkom Ivane Rudelice u samo jedan primljeni one Ramone Bachmann 73. minute. Konačni rezultat je 1-1 i Hrvatska je protiv još jedne svjetske i evropske velesile uspjela osvojiti bodove. Sljedeću utakmicu naše djevojke igraju u utorak u 18 sati u Mongosuaji protiv Rumunjske, prvi put u ovom kvalifikacijskom ciklusu uz izravan prijenos na HTV. Prije svega čestitke našim suparnicima jer su doista kvalitetne, što ste rekli, jeli? A prije svega i našim igračicama koji su doista odradili jednu kvalitetnu utakmicu što se tiče i taktički i onaj dio funkcionalnih i motoričkih gdje smo mi imali, znali smo da ćemo imati mali problema, ali evo, uspjeli smo i to svojom voljom, htjenjem i zalaganjem i to smo uspjeli nadoknaditi. Da mi je neko rekao prije utakmice da ću žaliti za bodom protiv Švicarske, vjerojatno mu ne bi povjerovala, ali evo kažem vam, stvarno žalim, mislim da je to moglo puno bolje. Mislim da sam trebala bolje možda čak i reagirati kod toga drugog, kod tog gola njihovog, da malo mi je sreće ako falilo. Imali smo još priliku za zabiti jedan gol, odnijeti sva tri boda, ali nažalost tako je kako je i zadovoljni smo s bodom, kao što kažete, bod kod kuća.